nije vezano za ovu temu, ali vezano za što bi se raspravljao kad smo Saboru. Upravo ministar Paladina podnosi izvještaj o obnovi na saborskom odboru. 12 konstrukcijskih obnova je završeno, uskoro će biti 2 godine od potresa u Petrinji. 12 konstrukcijskih obnova je završeno, u isto vrijeme se pohvalio da će se pojednostaviti procedura za građane koji odustaju od organizirane konstrukcijske obnove, umjesto toga žele novčanu pomoć i priznaje da se usporilo izdavanje zahtjeva jer se gradilišta sporo, rješenja jer se gradilišta sporo otvaraju. 12 kuća. 10 kuća i 2 zgrade. Ispričavam se. 10 kuća i 2 zgrade. I što reći više osim toga? 10 kuća, 2 zgrade, 2 godine od potresa će biti kroz malo više od 10 dana. Nikakav daljnji komentar toj sramoti, toj katastrofi nije potreban.